Zagrebačka županija će s 1,6 milijuna eura sanirati gubitke 3 zdravstvene ustanove kojima je osnivač. I to Doma zdravlja Zagrebačke županije s gotovo 900.000 eura, Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije s 414.000 eura i specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju Naftalan s 281.000 eura. Odlučeno je na sjednici Županijske skupštine Zagrebačke županije. Održana je 9. sjednica Županijske skupštine Zagrebačke županije. Zamjenik župana Damir Tomljenović osvrnuo se na dnevni red sjednice skupštine. Mislim da bi trebalo istaknuti nekoliko točaka. To je prvenstveno saniranje duga naših javnih ustanova, gdje će Zagrebačka županija izdvojiti 1,6 milijuna eura. Od toga ide 900.000 kuna za sanaciju rada Doma zdravlja, 414.000 za Zavod za hitnu medicinu, te 281.000 eura za Naftalan. Vi znate da je konstantan problem broj timova hitne u Zagrebačkoj županiji, te Zagrebačka županija i ovim putem osigurava našim žiteljima da imaju adekvatnu hitnu medicinsku pomoć. Nije to jedino, mi gotovo 6 milijuna kuna izdvajamo i iz proračuna, isto to radi i Zavod za hitnu medicinu, tako da na taj način uspijevamo da ta hitna medicina funkcionira i da naši građani imaju tu skrb. Naglasio je da svi građani na području Zagrebačke županije moraju imati pristup zdravstvenoj skrbi, te iskazao zahvalnost gradu Dugo Selo koji je poklonio zemlju u Zagrebačkoj županiji. Znate da će se na toj zemlji graditi osnovna škola. Zagrebačka županija, ako se sjećate prethodnih sjednica kad se donosio proračun, je odlučila 16 projekata prijaviti na nacionalni program oporavka i otpornosti. Normalno da je uvjet da bi gradili školu da zemljište bude u vlasništvu Zagrebačke županije. Isto tako pokreće se i 8. izmjene prostornog plana Zagrebačke županije. To je praktički usklađenje sa ministarstvom, a težište je tu na povećanju mogućnosti turističkih kapaciteta. Vi znate da Zagrebačka županija bilježi znatni porast u turizmu, pa evo, nadamo se da će i to pomoći tome. Isto tako, tu će se pomoći izgradnji obnovljivih izvora energije, prvenstveno sunčanih elektrana, a i iskorištavanju izvora energije kao što su, na primjer, topla voda i sl. No, ovo je samo pokretanje toga plana. Nadam se da ćemo u planu onda vidjeti sve detalje i da će taj plan biti sigurno nešto dobro za naše građane. Predsjednica Županijske skupštine Zagrebačke županije Martina Glasnović rekla je što se još našlo na dnevnom redu. Na dnevnom redu je 25 točaka, od koju uz ovo što je istaknuo, ove točke koje je istaknuo zamjenik župana Damir Tomljenović, većina su izvješća povremenih radnih tijela, skupštinskih, ali isto tako i niz drugih izvješća koji podnose županijskim vijećnicima izvješće o radu za proteklu godinu. Evo, recimo, od koordinacije za ljudska prava, zatim Povjerenstvo za ravnopravnost spolova, Povjerenstvo za prava pacijenata i tako dalje. Vjerujem da će i na ovoj sjednici biti dobrih, kvalitetnih rasprava, isto tako da će i dobar rad, to jest izvješća svih ovih povjerenstava biti usvojeno. Ravnateljica Zavoda za prostorno uređenje Zagrebačke županije Željka Kučinić osvrnula se na prijedlog odluke o izradi 8. izmjene i dopune prostornog plana Zagrebačke županije. Od prethodnih velikih izmjena i dopuna prostornog plana Zagrebačke županije prošlo je već 2 godine i u tom razdoblju donesene su izmjene Zakona o ugljikovodicima i novi Zakon o obnovljivim izvorima energije. Dakle, uskladit ćemo plan sa tim propisima, ali treba reći da je pristiglo čak 5 zahtjeva za sada za lokacije solarnih elektrana i 2 zahtjeva za turističkim kapacitetima. Kroz ovu izmjenu očekujemo da će biti još zahtjeva iz ovih područja, a također i trebamo se uskladiti sa Zakonom o ugljikovodicima. Skupština je i na ovoj sjednici krenula s izglasavanjem brojnih prijedloga koji za cilj imaju realizaciju značajnih projekata, a kojima najviše dobivaju upravo žitelji Zagrebačke županije.